vam pokazati kako se započinje konavolski vez. Konavolski vez je vrsta utakanice, odnosno vez po broju koja se koristila u konavolskoj narodnoj nošnji. U prošlosti se vezlo za ruho, a danas koristimo ovo umijeće jer je lijepo i jer nas veseli. Da bi vezli konavolski vez moramo imati krpicu. Moramo imati odgovarajući konac i iglicu. U prošlosti se koristila domaća svila, a nama danas za vježbe služi kupovni konac. Krpica mora biti platno kojem su potka i osnova iste kako bi mogli brojati dok vezamo. Konac koji danas koristimo je onaj u macetićima, gdje se jedna žica konca sastoji od 6 niti. Prema debljini platna za vez, odvajamo koliko nam niti treba za vez. Za ovo platno za vez najbolje je vesti sa 5 niti. Iglica treba biti debljine konca i treba biti tupa. Konac uvlačimo u iglicu tako da ga stisnemo na samom vrhu i uvučemo u iglicu. Molim vas, nemojte lizati konac, nije ukusno. I kad sve imamo, onda izaberemo uzorak koji želimo i krećemo na krpicu i biramo prvu pravu rupicu. Prava rupa je najvažnija jer o njoj ovisi kako će nam izgledati cijela ošuljica. Ako pogodimo krivu rupu, konac će nam na povratku propasti u red ispod, a to će izgledati grozno. Nakon izabrane prave rupe, krećemo s iglicom. Od sebe i prema sebi brojeći izlaske i ulaske iglice u platno. Vezemo i brojimo s nalića s krive strane da bi sprave bilo ljepše. Vidimo se u sljedećem videu gdje ću vas naučiti kako se rade ošuljice. Budite vrijedni! Thank you.